Kako bismo razumjeli što je psihologija, moramo razumjeti što je znanost. A znanost je način razmišljanja. Znanost, dakle, nije određena onim što istražuje, već kako istražuje. Istražujete li primjerice fotosintezu, guštere, planete ili razloge zašto se ljudi boje neuspjeha, način na koji istražujete čini vaš pristup znanstvenim ili neznanstvenim. Općeniti su ciljevi znanosti opisati, objasniti, predvidjeti i promijeniti, a samim time i kontrolirati. I ti ciljevi vrijede za psihologiju.